Dobro večer. Pozdravljamo vas u ovoj noći knjige. Ja sam Zrinka Jurić. Ja sam Gorana Hasel. Mi smo školske knjižničarke iz osnovne škole Vladimira Nazora iz Vinkovaca. I osnovne škole Ivan Kozarac iz Njemaca. Govorit ćemo vam o lektirama koje su promijenile svijet. Lektira dolazi od francuske riječi koja znači čitanje, odnosno ono što se čita, i ona je sastavni dio nastave hrvatskog jezika u osnovnim i srednjim školama. Postoje popisi obveznih i izbornih dijela po razredima koje su učenici prema nastavnom planu dužni pročitati, pa stoga lektira i nije baš omiljena riječ kod naših školaraca. Uvođenjem škole za život i lektira doživljava određene promjene. Sve se češće koristi naziv dijelo za cjelovito čitanje. Popisi su sada obuhvaćeni u cikluse, a pojedini ciklusi imaju po dva ili tri razreda. Lektira je tu da kod djece probudi i pobudi ljubav prema čitanju, potakne ih na razmišljanje i izgrađivanje vlastitog kritičkog stava o pročitanome. Kako bi djeca bila što bolje motivirana na čitanje, sve više kreativnih načina obrade lektire. Lektire koje ćemo vam predstaviti obuhvaćaju raspon od čak 29 stoljeća, što je dokaz da su teme kojima se bave sve vremenske i da imaju moć mijenjati svijet. Ilijada i Odiseja, dijela grčkog autora Homera, nastala su u kasnom 8. i ranom 7. stoljeću prije Krista. Ova dva epa smatraju se najstarijim poznatim radovima zapadne književnosti, a lektira su za prvi razred srednje škole. Smatra se da je Ilijadu i Odiseju napisao Homer. Iako se u književnosti javljaju pitanja vezana uz autorstvo ovog epa, što se naziva homerskim pitanjem. Pluralisti smatraju da je Ilijada nastala mehaničkim spajanjem pjesama, jer toliko opsežno djelo nije mogao sastaviti jedan čovjek, dok unitaristi pak smatraju da Homer jest autor ovih dijela, a to potvrđuje jedinstvo teksta, kompozicije i dosljedno ocrtani karakteri likova, što ne bi bilo moguće da se radi o nekoliko autora. Radnja Ilijade zbiva se tijekom Trojanskog rata, a ep se sastoji od 15.696 heksametara, odnosno podijeljen je u 24 pjevanja, tako da svako pjevanje odgovara jednom slovu iz grčkog alfabeta. Odiseja opisuje putovanje kući junaka Odiseja nakon pada grada Troje. Prikazuje najširu sliku života, običaja i vjerovanja grčkog naroda toga vremena. Odiseja nam govori o tome koliko su Grcima bile važne ljudske karakteristike kao što je junaštvo, vjernost, gostoljubivost, mentalna i fizička snaga te osjećajnost. Iako književni analitičari još uvijek pokušavaju naći odgovor na homersko pitanje, ta slavna epska djela označuju kraj duge tradicije usmene predaje i usmene epike, te početak ne samo grčke književnosti, već cjelokupne evropske književne tradicije. Božanstvena komedija Dante Alighieria dovršena je 1320. godine i ima više od 14.000 stihova u 11 tercu i tercinama koje se rimuju, a priča je u pjesnikovu uzbudljivu putovanju kroz zagrobni život. Lektira je za drugi razred srednje škole. To je veliki religiozni spjev podijeljen u tri dijela, pakao, čistilište i raj, a ideja dijela je prikaz zagrobnog života u kojem svatko dobije ono što zaslužuje u ovozemaljskom životu. Svaki od tri dijela se sastoji od 33 pjevanja koje su iste dužine, a uključeno je i uvodno pjevanje s kojim je postignuta značajna brojka 100. Dante je ovo dijelo nazvao samo komedija, iako se ne radi o dramskom dijelu komičnog karaktera. Naime, u vrijeme srednjeg vijeka, djelo koje je pisano u stihovima, a radnja je išla od tragičnih događaja pa sve do sretnog završetka, zvalo se komedijom. Giovanni Boccaccio mu je svojevremeno dodao pridjev božanstvena. Ovo djelo veoma je važno za svjetsku književnost, jer ne samo da je jedno od najvažnijih dijela talijanske književnosti uopće, nego je posljednje veliko djelo napisano u srednjem vijeku, nakon kojeg nastupa književno razdoblje renesanse.
Božanstvena komedija izvršila je ogroman utjecaj na razvoj kasnije evropske književnosti, a tragove joj nalazimo i u starih hrvatskih pisaca. Zanimljivo je da se u dijelu spomenuta i Hrvatska, točnije u 31. pjevanju, 103. retku Raja. Roman Don Kihot lektira je za drugi razred srednje škole. Napisao ga je Miguel de Cervantes Saavedra. Puni mu je naziv Bistri vitez Don Kihot od Manče, a sastoji se od dva dijela. Prvi je objavljen 1605. godine, a drugi 1615. Roman je polučio velik uspjeh, te je preveden na 60 jezika i doživio preko 3000 izdanja. Prvi se hrvatski prijevod pojavio 1915. godine. Autor se dotaknuo tema klase, moralnosti i ljudskih prava koje kombinira s humorom i društvenom kritikom. To je za to doba bilo neviđeno, te je ostavio znatan utjecaj na razvoj romana, te se ujedno smatra prvim modernim romanom. Dovoljan razlog da je na popisu lektire i 400 godina nakon nastanka. Glavni junak Alonso, koji uzima ime Don Kihot, opsjednut je pričama o viteškim lutanjima. Kreće na putovanja u društvu seljaka i svog štitonoše Sanča Panze. Odlučuje lutati Španjolskom na svom mršavom konju Rosinantu u nadi da će ispraviti sve nepravde na svijetu. Njih dvojica doživljavaju razne pustolovine i često nerealne situacije i vizije. Jedna od njih je i borba s vjetrenjačama koje zamjenjuju za divove. William Shakespeare suvremenik je prethodno spomenutog autora, a predstavlja jednog od najpoznatijih pisaca na engleskom jeziku i vjerojatno i najvećeg dramatičara svih vremena. Shakespeareova dramska djela našla su svoje mjesto u lektiri za 8. razred osnovne škole, i to Romeo i Julija, dok se u 1. i 2. razredu srednje škole čitaju Otelo, Oluja, Macbeth, San Ivanjske noći te soneti. Posebno je zanimljivo prvo zvanično izdanje 36 drama pod nazivom Prvi folio. Izdano je 1623. godine, a u njemu se objavljuje čak 20 do tada neobjavljenih Shakespeareovih drama. Da Prvi folio nije tiskan, vjerojatno bi drame poput Oluje ili Macbetha bile izgubljene. Najtraženija je to knjiga na engleskom jeziku ikad objavljena. Podjela drama u tri kategorije, komedije, povijesne drame i tragedije, prvi put je provedena u Prvom foliju i do danas je zadržana. Shakespeareov značaj vezan je uz kazalište. Originalni Glob bilo je jedno od većih kazališta u Londonu. Bilo je u vlasništvu grupe glumaca, uključujući i Shakespearea. Mnoge od Shakespeareovih drama originalno su uprizorene u Globu, uključujući Julija Cezara, Macbetha, Otela, Kralja Lira i Hamleta. Glob je sagrađen 1599. godine. Kazalište je bilo drveno, te je doživjelo i požare, ali i zatvaranja. Uništeno je 1644. godine. Imalo je tri kata, amfiteatar na otvorenom, a moglo je primiti 3000 gostiju. Bilo je kružnog izgleda. Novi Glob otvoren je 1997. pod imenom Shakespeareovo kazalište Glob. Polike, Georgike i Eneida djela su autora Publija Vergilija Marona, najvećeg predstavnika rimske književnosti Augustova doba. Lektira su za prvi razred srednje škole. Vergilije je bio najproslavljeniji pjesnik carskog Rima, a do 18. stoljeća smatrao se uzorom epskog pjesništva. S njim je latinski stih dosegnuo vrhunsku razinu, a njegova su se djela proučavala u evropskim školama od antike kroz cijeli srednji vijek do najnovijeg doba. Upravo je zato smatran velikim uzorom, ocem latinskog i uopće europskog stvaralaštva. Ova je knjiga prvi tiskarski pothvat Johna Baskervila, a knjiga je stekla status remek djela tipografije i oblikovanja. Njegovo prvo znamenito djelo zbirka je od 10 pjesama, dijelom tradicionalnih pastirskih idila, a dijelom političkih alegorija, bukolike ili ekloge, nastale oko 42. do 37. godine prije Krista. Privukavši tim dijelom pozornost mecenata, od tada je pripadao njegovu književnome krugu,
a njemu je posvetio didaktični ep u četiri knjige Georgike ili o ratarstvu. U njima je obradio poljodjelstvo, voćarstvo, stočarstvo i pčelarstvo na osobit način slaveći povezanost sa zemljom. Zbog visoke dotjeranosti izraza, slikovitih prizora te besprikornih heksametara, to se djelo smatra njegovim najsavršenijim ostvarenjem. Od 29. godine prije Krista do kraja života radio je na svojem najpoznatijem dijelu Eneidi i junačkom epu u 12 knjiga i ukupno 9896 heksametara. Ezopove basne stare su preko 2000 godina, a čini ih niz moralističnih priča koje se stalno iznova prepričavaju i iznova tumače. Lektira su za 3. i 5. razred osnovne škole. Ezopove basne je zbirka više od 725 priča koje mogu biti u stihovima ili prozi. Likovi mogu biti životinje i najčešće je tako, ali mogu biti i stvari ili biljke. Iako likovi nisu ljudi, oni imaju ljudske osobine i karakteristike, ponašaju se i govore poput ljudi. Basne pripadaju usmenoj predaji, a smatra se kako ih je sve okupio i zapisao Ezop, koji je po vjerovanju bio grčki rob u 5. ili 6. stoljeću prije Krista. U antičko doba takve su priče trebale pobuditi savjest kod ljudi, u 15. stoljeću su ih proučavali u školama, a one su ujedno i jedno od prvih dijela otisnutih nakon izuma tiskarstva. Prvo tiskano izdanje potječe iz Njemačke, nazvano je Ezop, a tiskano 1476. godine. Tijekom sljedećih 25 godina otisnuto je više od 150 izdanja, a prevedene su na gotovo sve svjetske jezike. U Ezopovim basnama pripovjedanje je kratko, nema opisa i dijaloga. Događaji se odvijaju brzo, koriste se kratke rečenice, a autor iznosi samo ono što je bitno za radnju. Cijela basna bi se mogla okarakterizirati kao usporedba jer likovi u basnama predstavljaju ljude, a svaka životinja iz priče može se poistovjetiti s čovjekom i sve one nose vrlo upečatljive moralne pouke. Danas se one smatraju prvenstveno pričicama za djecu, a zato je zaslužan John Newbery, koji je 1765. godine u Velikoj Britaniji tiskao basne jezikom razumljivim mladima i djeci. Američka spisateljica Harriet Beecher Stowe živjela je u 19. stoljeću. Bila je jedna od prvih zagovornica ljudskih prava i cijeloga se života borila protiv neravnopravnosti. Čičatomina koliba s pod naslovom Život među poniznima izlazila je u nastavcima u Washingtonskim novinama The National Era 1851. godine, a sljedeće dvije godine izdana je kao knjiga u dva sveska. O značaju koji je ostavila govori podatak da je u 19. stoljeću samo Biblija izdana u više primjeraka. Ova je knjiga izravno utjecala na ukidanje ropstva, pa je zbog te činjenice poticajan lektirni naslov u 7. razredu osnovne škole u vrijeme kada učenici uče u američkom građanskom ratu i borbi sjevera i juga. Učenici naše škole čitaju je često i na poticaj učitelja povijesti. Likovi romana temeljeni su na onima iz stvarnog života. Glavni lik romana, crnački rob Čičatoma, nikad nije bio slobodan. Umro je kao rob na plantaži svoga vlasnika Simona Legrija. Prvi vlasnik Sinclair bio je dobronamjeran, ali je umro pa je Čičatoma prodan drugom, okrutnijem vlasniku. Vlasnici plantaža na jugu robove su smatrali svojim vlasništvom. Nisu imali nikakva prava, a nerijetko su i pretučeni na smrt poput Čičatome. Na jugu je spisateljica Stowe bila omražena, dok je na sjeveru slavljena. Ropstvo je u Americi ukinuto 1865. godine pobjedom sjevera, 10 godina nakon što je roman izdan. S pjesništvom Walta Whitmana hrvatski se učenici upoznaju u drugom razredu srednje škole. Bio je pjesnik, eseist i novinar i postao jedan od najutjecajnijih američkih književnika. Odlikuje ga jednostavnost pisanja i potpuna sloboda. I nakon 200 godina pjesme su mu tematski aktualne i čitane jer se u njima zalaže za moderne ideje, jednakost spolova,
kidanje svih oblika ropstva, povratak prirodi i njezino očuvanje. Prvo izdanje zbirke pjesama Vlat i trave tiskano je 1855. godine. Sadrži 12 pjesama na 95 stranica. U pjesmama autor slavi Ameriku i obične Amerikance, te je zanimljivo da je u Drugom svjetskom ratu američka vlada svakom vojniku davala primjerak knjige kao podsjetnik na Ameriku za koju se bore. Smatraju se drugom američkom deklaracijom o neovisnosti, prva je bila politička, a ova druga Whitmanova intelektualna. Whitman je prvo izdanje zbirke objavio mlad, sa svega 36 godina, dok je ostatak života zbirku proširivao. Posljednje izdanje iz 1881. godine imalo je gotovo 400 pjesama. Zanimljivo je da se u prvom izdanju knjige on ne navodi kao autor, ali je prisutna njegova slika. I ona je neuobičajena za ono vrijeme, potpuno drugčija od svih prikaza pjesnika toga doba. U kasnijim izdanjima autor se navodi. Alisa u zemlji čudesa djelo je Lewisa Carrolla, engleskog književnika. Napisano je 1865. godine i jedno je od najpoznatijih dijela dječje fantastike na svijetu, a ujedno se smatra i začetnikom žanra književne besmislenosti. Djelo govori o djevojčici koja propadne kroz dječju rupu i nađe se u čarobnom svijetu susrećući se s problemima i izazovima koje mora svladati kako bi pronašla put kući. Svojim lutanjima na kojima upoznaje neobične zakone te zemlje i još čudnija bića koja ih provode ili krše, aluzija su na piševe prijatelje i neprijatelje, sustav u kojem živi, školstvo, sudstvo i vladu. Sve to kroz dječju priču koja je jednako poučna i djeci i odraslima. Danas je lektira za treći razred osnovne škole. Alisa u zemlji čudesa jedna je od rijetkih dječjih knjiga iz koje odrasli mogu izvući zasebne moralne pouke za koje djeca su još uvijek premala. Književni stil kojim je Carroll napisao Alisu kasnije je uvelike utjecao na razvitak žanra književne fantastike. Izraz zemlja čudesa ušao je u popularnu kulturu kao mjesto sa sanjarskim fantastičnim osobinama, a niz zečju rupu postao je izraz za putovanje u nepoznato. Originalni vlastoručno napisani ilustrirani rukopis na 90 stranica naslovljen je Alisini doživljaj u podzemlju, a posvećen dragom djetetu u sjećanje na ljetni dan i danas je jedno od najvećih blaga koje čuva britanska knjižnica. Čarobnjak iz Oza, moderna je američka bajka Limana B. Franka Bauma. Knjiga ima 24 poglavlja, a pripovjedanje je vrlo dinamično. Prvi je put objavljena u rujnu 1900. godine, a na ljestvicama bestsellera zadržala se 2 godine i do danas je prevedena na više od 50 jezika. Lektirno je djelo za treći razred osnovne škole. Iako je želja autora bila da se djeca prvenstveno zabave čitajući ovu fantastičnu bajku, djelo nosi i pouku. Sve ono čemu se divimo možemo pronaći u sebi, samo sve to moramo znati prepoznati, a važna je i upornost. Svatko od nas može činiti svakodnevna mala čuda, pa bila to i ona najmanja, jer od malih stvari se život i sastoji. Pišući bajku, autor je smatrao kako novije vrijeme traži neke nove čudesne priče koje će uveseljavati djecu, te u kojima neće biti duhova, vila niti drugih strašnih događaja. Htio je zabaviti djecu, zadržati radost, a izostaviti tugu, pa su knjigu obilježili pozitivni likovi, glavna junakinja priče djevojčica Dorothy i njezina pratnja na putu, plašljivi lav, limeni drvosjeća i strašilo. Oni su ucjelovili 3 vrlo vrijedne ljudske osobine, kao što su humanost, mudrost i osjećajnost. Bajke braće Grimm čitaju najmlađi školarci u prvom i drugom razredu, ali s njima se susreću i prije u svojim domovima i vrtićima, te nam ih na prvim susretima u knjižnici znaju prepričavati. Jacob i Wilhelm Grimm živjeli su na prijelazu iz 18. u 19. stoljeće, i zapravo nisu bili pisci dječjih bajki, nego su bili učenjaci i povjesničari
koja je strast prema folkloru iz prošlosti privukla na zapisivanje bajki koje su u Evropi već stoljećima bile dio usmene predaje. Još ćemo spomenuti kako su braća Grimm radili kao knjižničari. Bajke su sastavili 1812. godine, a ovdje posebno ističemo izdanje iz 1909. tiskano u Velikoj Britaniji, 50 godina nakon njihove smrti. Značaj ovog izdanja su i izvrsne ilustracije Artura Rackhama, koje su uvjerljivo dočarale duh priča, a bile su tiskane odvojeno od ostatka knjige. Sabrali su, obogatili i prenijeli iz usmene književnosti mnogobrojne priče koje je stvorila narodna mašta. Bajke braće Grimm doživjela su brojna izdanja koja su prepravljana i dorađivana. U najpoznatijim Grimmovim bajkama, među kojima su Ivica i Marica, Vuk i sedam kozlića, Matovilka, Cvilidreta, Kraljević žabac, Zlatokose i tri medvjeda, uživali su i dalje uživaju brojne generacije. Ana Frank umrla je u ožujku 1945. godine u 15. godini života u koncentracijskom logoru Bergen-Belsen. Dvije godine poslije toga njezin otac Otto, jedini preživjeli član obitelji, pronašao je njezine dnevnike te objavio knjigu pod nazivom Vrtna kuća. Prvo izdanje bilo je na nizozemskom jeziku, a prema engleskom izdanju 5 godina kasnije knjiga je postala popularnija pod nazivom Dnevnik Ane Frank. Knjiga je prevedena na više od 70 jezika. Knjigu čitaju učenici osmih razreda kao lektirni naslov, a povezuje se i s naslovom povijesti, jer tada uče i o Drugom svjetskom ratu. Ana je bila židovka, a u dnevniku koji je pisala od 1942. do 1944. neposredno iskreno svjedoči o drami svakodnevice i odrastanja u izolaciji, strahu i skrivanju. Pisala je o dvogodišnjem razdoblju tijekom nacističke okupacije Amsterdama, koje je s još četvero ljudi provela skrivajući se u tajnom skrovištu, iznad očeva ureda. Enin dnevnik postao je jedna od najčitanijih knjiga o Drugom svjetskom ratu, a Ana je postala možda i najpoznatija žrtva holokausta. Zapisi su ispunili tri bilježnice, jednu autobiografiju i dvije školske vježbenice, te 215 zasebnih listova papira. U Amsterdamu postoji muzej Ane Frank. Šarmantan, ali duboko filozofski roman za djecu Mali princ prvi je put objavljen u SAD-u 1943. godine, a u Francuskoj tek 1946. dvije godine nakon što je njegov autor Antoine de Saint-Exupéry umro. Mali princ je jedno od najomiljenijih i najčitanijih francuskih književnih djela, knjiga u kojoj se na slikovit i originalan način govori o potrebi čovjeka za bliskošću, prijateljstvom i ljubavlju, a pisac se dotiče i važnih problema iz našeg vremena kao što je osamljenost, površnost, želja za vlasti. Danas je lektira za osmi razred osnovne škole. Mali princ je djelo koje je najviše prevođeno, trenutno se može čitati na više od 300 jezika, godišnje se proda oko 2 milijuna primjeraka, a originalni rukopis se čuva u Njujorškoj knjižnici na Manhattanu. Kvalificirani pilot Saint-Exupéry počeo je pisati Malog princa kada se srušio avionom u Saharu 1935. godine. Preživio je, ali jedva, gladan, dehidriran i s halucinacijama. Tvrdio je kako je tamo vidio pustinsku lisicu, imao avion s oznakom A612, a možda je utemeljio i lik ruže na svojoj lijepoj, ali kompliciranoj supruzi Consuelo. Jednom je Saint-Exupéry ispričao fotoreporteru da je gledao u praznu stranicu papira, vidio dijete i pitao za njegov identitet, a on mu je odgovorio da je mali princ. Ideja dijela je da su najvažnije stvari u životu one koje se ne mogu kupiti novcem. Ljudi trebaju postati mudriji i pametniji kako odrastaju, a ne udaljeniji od takvih kvaliteta. Harry Potter serijal je romana koje je napisala britanska književnica J.K. Rowling. Ona je serijalom stekla svjetsku slavu, te su njezine knjige postale izdavački fenomen.
Knjigu opisuju avanture mladog čarobnjaka Harrya Pottera i njegovih najboljih prijatelja Rona i Hermione, učenika škole vještičarenja i čarobnjaštva Hogwarts. Okosnica radnje romana je Harryjev sukob sa zlim čarobnjakom Lordom Voldemortom, čiji je cilj osvojiti čarobnjački svijet, pokoriti bezjake, nemagične ljude, te uništiti sve one koji mu stoje na putu. Roman je uključen u novije vrijeme u popise lektire za više razrede osnovne škole i među našom djecom rado je čitan. Od izlaska prvog romana Harry Potter i kamen mudraca 1997. godine knjige su stekle veliku popularnost. Ukupno ih je 7, a sve su doživjele i filmsku adaptaciju. Prodane su preko 500 milijuna primjeraka, a prevedene na 67 jezika, čak i na latinski i starogrčki. Uz to, sa svakom od 4 posljednje knjige u serijalu srušen je rekord najbrže prodavane knjige u povijesti. Knjige o Harry Potteru istovremeno su izdavane u izdanjima za djecu i za odrasle. Nadamo se kako smo vam u ovoj posebnoj virtualnoj noći knjige uspjele približiti lektire koje su mijenjale i još će dugo mijenjati svijet. Hvala vam na pažnji i laku noć.